Na današnji dan 1947. godine komunistički zločinci, zaslijepljeni mržnjom prema vjeri, katoličkoj crkvi i hrvatskom narodu, mučki su ubili mladog istarskog svećenika Miroslava Bulešića. Dan ranije, u župnoj crkvi u Buzetu, svojim tijelom branio je svetohranište od razularenih napadača, izgovarajući riječi: "Ovamo možete proći samo preko mene mrtvoga." Kad im tamo nije uspjelo, odlučili su se osvetiti dan kasnije, 24. kolovoza 1947. u Lanišću, nakon što je završena sveta krizma. Provalili su u župni dvor, a blaženog Miroslava zaklali nožem u hodniku. Njegova krv poprskala je zid, a on, osjetivši da umire, izgovorio je posljednje riječi: "Isuse, primi dušu moju." Monsignor Jakob Ukmar, papinski izaslanik, bio je brutalno pretučen i ostavljen u lokvi krvi, a zločinci nikada nisu odgovarali, iako imena počinitelja nikome nisu bila tajna. Komunističke vlasti nisu dopustile da bude pokopan u rodnom Svetvinčentu, tajno je sahranjen u Lanišću. Tek 2003. godine njegovi su posmrtni ostaci, uz dostojanstvo koje zaslužuje, preneseni u Svetvinčanat, gdje se i danas štuju. Blaženi Miroslav Bulešić dao je život za vjeru, za slobodu crkve i za hrvatski narod. Njegova mučenička smrt ostaje trajni podsjetnik na komunistički progon i nerasvijetljene zločine, čiji počinitelji nikada nisu privedeni pravdi.